Dalje, na kraju krajeva, gledajte, sad uplitati ovu cijelu priču Vesnu Škare-Ožbolt, mislim da uopće nije bitno. Ne moramo je uplesti, jer ona se danas javila i mi imamo i njezinu izjavu oko ovih optužbi. Pa evo što kaže gospođa Vesna Škare-Ožbolt. Čekajte, gospodine Merliću, ako možete tražiti izjavu na temelju čega? Pa hoćemo reći kome organizira puteve u Ameriku i tako dalje, ne? Da, apsolutno. Ja sam sve da kažete što god imate da se kaže. Upravo tako, da. Evo najprije gospođa Vesna Škare-Ožbolt. Nažalost, niti jedna reforma nije napravljena. Porezna reforma, koja je toliko bila obećavana 2003. godine, nije uopće napravljena. Zdravstvena reforma nije napravljena. Mirovinska reforma nije napravljena. Pravosudna reforma koja je počela i neke korake i neke rezultate postigla, sada se ozbiljno usporava. I sad se postavlja pitanje tko je za to kriv. Jedna osoba, Vesna Škare-Ožbolt, sigurno ne može biti kriva i to su potpuno smiješne optužbe onih koji u zemlji nisu navikli raditi, koji žele sakriti informacije koje dolaze iz svijeta. Nažalost, oči svijeta nas gledaju drugačijim očima nego što to premijer Sanader i vlada žele prikazati. Ja upozoravam i dalje ću upozoravati, sada iz oporbene pozicije, da je ovo zvono na uzbunu. Hrvatska je izgubila 3 godine, a da ozbiljno nije napravila ništa. Sada se tek u 4. godini počinju davati nekakve strategije, opet obećanja o nekakvoj strategiji izvoza gospodarstva. To su potpuno smiješne teze. Nažalost, ni ministar Šuker, ni premijer Sanader nisu odgovorili zašto je vanjski dug Hrvatske porasao na 27 milijardi eura. Dug drugih zemalja koje su izašle iz tranzicije nije toliko velik. Posljedno pitanje, na što je potrošen taj novac? Zašto je unutarnja nelikvidnost u zemlji toliko velika? Zašto država ne plaća svoje dugove? Zašto je preko 20.000 obrtnika ovog trenutka nelikvidno? To su prava pitanja na koja iz vlade nema odgovora. Ali zato iz vlade stižu optužbe, prijetnje i podmetanje. Evo, gospodine Šuker, čuli smo. Dakle, to je jedan ovako zaokruženi odgovor na ovo sve. Izvolite. Kad neko kaže propale 3 godine, od te 3 godine 2 godine sudjelovao, to je isto smiješno. Kad se govori o tome da je vrlo uspješan bio, a ovdje, pogledajte, najlošije je odsjećana upravo ta pravna sloboda. Isto tako, kad neko ovako kaže, bez skrupula, da je vanjski dug porastao 27 milijardi, da u Hrvatskoj vlada nelikvidnost, da ništa nije plaćeno, da naprosto ne stoji. Ova država ima državnu riznicu i ja garantiram da sve državne obaveze su podmirene u lipu. To što je gospođa Vesna Škare-Ožbolt svojoj kolegici Ani Lovrin ostavila 100 milijuna neplaćenih računa, to je njen problem. Međutim, ja ponavljam ono što sam rekao i kad je premijer Sanader ove godine izvršio, zapravo prošle godine izvršio zadnju transakciju iz državnog proračuna, da su sve obveze iz državnog proračuna podmirene. Govoriti o tome da neko nešto skriva u vladi koja je uspjela konačno nakon 10 godina uspostaviti sustav državne riznice, kad se sva plaćanja plaćaju preko jednog žiro računa, kad nema podračuna kao što ih je bilo kad sam ja došao za ministra financija, bilo ih je preko 200 i na tih 200 računa je bilo 800 ili 900 milijuna novaca koji su jednostavno ležali na tim računima, istovremeno se država morala zaduživati. Govoriti o tome da je država povećala vanjski dug naprosto nije istina. Vanjski dug središnje države, dakle ono iz čega se financira državni proračun, je u 3 godine ove vlade smanjen za skoro 900 milijuna eura. Isto tako, državni deficit je smanjen sa 6,3 na 3%. Ili da kažemo brojčano, recimo da je deficit prošle godine bio 6,3, on bi bio 15 milijardi. A ovako je 3%, ne 7,5. Dakle, on je praktički prepolovljen. I ovako paušalno iznositi ocjene, to jako lijepo zvuči. Međutim, ja nisam čovjek koji razgovara bez argumenata. Ja sam rekao, možemo razgovarati o egzaktnim pokazateljima. Uzimate nam vrijeme, gospodin Šuker. Ne uzima. To ću ja odlučiti, gospodin Srbović. Gospodine Merliću, mislim da je ovo ponižavajuće da ministru financije jedne države neko kaže da uzima vrijeme. Mislim da je to krajnje ponižavajuće. Je ponižavajuće. Prostite, gospodine Merliću, prostite. Ja sam rekao i gospođo Srdačak može govoriti. Međutim, čujte, na ovakav način se najbolje pokazuje kako se on odnosi prema Hrvatskoj, no to je njen problem. Dobro. Gospođo Srdačak, sad izvolite vi.
Ovako, jednu stvar prvo gospodinu Šukeru koji je odgovorio našem okruglom stolu. Gospodin Šuker je bio pozvan prve godine na International Leaders Summit koji je govorio o ekonomskom rastu, gdje su gostovali Alvira Vuška, otac Flataksa, Ivan Mikloš, ministar financije, potpredsjednik vlade Republike Slovačke, Daniel Mitchell from the Heritage Foundation, Oravec, isto tako iz Slovačke i gospodin, ovo je ipak pokazatelj. Gospodin Šuker nije u nijednom momentu stavio slušalice na uho, iako su svi znali da on ne govori engleski. To su ljudi primijetili tamo. To znači da mi sada imamo jednu istu situaciju gdje u biti nama se blokira pristup. Ja samo želim